s poštovanjem ćemo pozdraviti stalnu našu slušateljicu i gledateljicu etno-fletno emisije, gospođu Valentinu Badanjak-Pintarić. I velikim pljeskom je pozdravite jer zahvaljujući njoj čuvamo tradiciju Zrina i mnogo toga na povijesnoj razini u domovini Hrvatskoj i izvan granica sačuvano. Valentino, dobro večer. Pred nama je mnogo toga u lipnju. Radujemo se. Čemu to? Radujemo se Zrin festivalu. Eto, 2. lipnja ga otvaramo na Zrinu. Peti mali jubilej. Evo. Zrin festival posvećen upravo osvještavanju o tome da su Zrinski, dakle Šubići, Frankopani, svoje ime sebi nadjenuli po svom drevnom sjelu u Zrinu. To su nekako, to su informacije koje su nažalost unazad nekoliko desetljeća pomalo i namjerno potisnute iz naše kolektivne svijesti, a tome se trebamo dičiti. Jer Mađari se diče Zrinima, a mi smo ih pomalo zaboravili. Etno-fletno nije. Etno-fletno nije. Nismo ni mi, nismo svi, ali nekako evo radimo na tome da se osvijestimo, da se dičimo, da očuvamo tu našu baštinu Zrinskih koja je bogata u Hrvatskom Pounju i na Banovini i svakako da vratimo kulturom, da vratimo život na naše Hrvatsko Pounje, jer vremena će se opet promijeniti i opet će ljudi krenuti tamo za čistim zrakom, za netaknutom prirodom, a tamo da bi se život mogao vratiti potrebna je infrastruktura, potrebno je ulaganje, potrebna je pažnja svih onih mjerodavnih i na ovaj način i želimo i u tu koljevku života vratiti život. Kako onda to izgleda? Podno utvrde Zrin, na Zrinskoj gori, što se događa? Tako je, podno utvrde Zrin kraj gotičkih ostataka, gotičke crkve, dakle njihove zavjetne crkve, nekada Svete Katarine, danas Svete Marije Magdalene, održavamo koncert. Pa smo imali već dosad kroz par godina koncerte klasične glazbe sa čembalom, sa pjevačima. Jedne godine su nam i Mađari nešto izveli da pokažu kako oni časte i slave Zrinskih i to je uistinu bilo nešto veličanstveno. Ove godine imamo krasan program, Simfonijski puhački orkestar Hrvatske vojske pod ravnanjem Miroslava Vukovojica Dugana, Hrvatske budnice i još lijepi program. Uvijek započinjemo sa himnom i prekrasno je to na Zrinu kada ta priroda, željna topline, željna onog dobrog od čovjeka jer je natopljena i krvlju tom burnom prošlošću koju smo imali kada tamo kada čovjek glazbu pusti, kad pusti glas, kad se proizvede glazba, prvo u tišini. Prvo utihne priroda, a onda odjednom ptice zapjevaju, cijela šuma, cijela okolina zapjeva. Nešto zaista posebno i sve vas pozivam, imamo besplatan autobus iz Zagreba 2. lipnja u nedjelju, krećemo u 2 sata ispred koncertne dvorane Lisinski. Još uvijek ima mjesto u autobusu, karte se treba, ulaz se treba rezervirati. Svoje mjesto možete rezervirati, pa onda ili na društvenim mrežama, Facebook stranici Zrin festivala ili na web stranici Zrin festivala svakako možete doći skupa s nama. Uživat ćemo posve sigurno, oni koji su čuli neće zaboraviti na te datume i zbog Zrina. A zbog Zrina s nama je ponovo naš kolega Nikola Kristić jer vezan je ne samo svojom poviješću obitelji nego i svojom sviješću i razboritošću kad razmišlja o povijesti Zrina. Nikola, dragi, što si nam pripremio večeras? Evo, veliki pozdrav našem cijenjenom kolegi, uredniku Nikoli Kristiću. Pa, već mnogi znaju, govorit ću jednu pjesmu o Zrinu, a što se mene tiče, poslije Valentine teško je bilo što dodati osim Zrinu u srcu, a pošto sam Slavonac, Slavonija u duši. Slušamo Nikolu Kristića. Valentino, sve dobro, hvala lijepa i neka i ovaj 5. Zrin Fest bude sjajan i još sjajniji za buduće naraštaje. Hvala lijepa. Hvala i vama. Od 2. do 9. je program, popratite što sve imamo. Spremni smo za to. Bol je doći, svratit tamo, samo uspomena osta nijema. Što bilo je, nemaš kamo, tišina već
duga drijema. Kad pogledam ispred sebe i ne vidjeh lice drago, i tad se ipak sjetim tebe, riječi, misli, sve to blago. A na zidu stare boje isprale su ljetne kiše, ostale su misli koje sigurno je vrijeme briše. Pa ni stara dunja žuta na ormaru ne miriše, dušu stegla stvarno skruta, tamo nemam nikog više. Stari orah samo pamti obiteljsku radost, sreću. Još i danas srce plamti, iako znam nikog tamo dozvat neću. Šume grane o oraje, priča ide počecima, kad bilo je dječje graje, pune kuće razgovora o precima. Starom kraju kuli Zrinskoj, što pusta je ostavljena, i sudbini groznoj, zbiljskoj, novom dobu, ali opet ponovljena. Stare knjige izblijedjele strane, život stao na Zrinskom ognjištu, sve zapreke i sve nove brane, ali evo me u tvome dvorištu. Gledam gore kulu i gradinu staru i kroz maglu dječja lica. Otac, mati, ukaza se tvoja ruka na oltaru, svojom pjesmom Zrinu povijest vrati. Usahnula i Zrinčica skoro, tek izvori još mrmore. Pri odlasku sve je tako tiho, tiše. Postah dijelom te pitome Zrinske gore, sama li je, niti ona nema nikog više.